Danas obilježavamo 140 godina od kada je naš muzej utemeljen, 71 godinu od kada je muzej zapravo osnovan kao najstariji riječki muzej i 70 godina od kada je otvoren za javnost. Te su obljetnice značajne za naš muzej, osim što samo dugi niz godina postojimo, dosta smo se i razvijali i naša djelatnost se mijenjala, usmjeravala na druge načine kroz sve ove godine. Sve je počelo prije davnih 140 godina kada je tadašnji riječki gradonačelnik Giovanni De Ciotta naručio od tada vrlo poznatog i cijenjenog prirodoslovca koji je djelovao na području Rijeke, Lorenca, da se izradi koncepcija regionalnog prirodoslovnog muzeja. Dan kada je Lorenc prezentirao gradonačelniku tu koncepciju koja je bila tada izrađena prema najsuvremenijim standardima Bečkog prirodoslovnog muzeja, smatraju povjesničari danom utemeljenja Riječkog prirodoslovnog muzeja. Postojali su ti kavezi koji su za današnje pojmove bili apsolutno neadekvatni, te su jadne životinje bile zgurane. To se onda tako radilo. I u tadašnjoj državi je to bio jedan od dva zoološka vrta koja sam poznao, drugi je naravno bio Maksimir. I bio sam kao klinac neopisivo ponosan da i moj grad ima zoološki vrt. Gospodin Rossi, direktor ovog muzeja, gdje smo sada na terasi, nam je uvijek kao djeci govorio i zamolio nas da skupljamo razne kukce, leptire, gmizavce, guštere i ostale. Čak i vodozemce, pa smo tako i bjelouške gore na grobniku, negdje na izvoru Riječine, skupili i donijeli ovdje u muzej. Na početku je muzej zapravo prikupljao građu donacijama, građana. Više se radilo na prezentaciji egzotičnih stvari, neobičnih eksponata. Zatim smo postali zaista stručna ustanova koja bilježi i koja prikuplja lokalnu i regionalnu prirodnu baštinu, a danas smo i znanstvena ustanova i ustanova koja je širokim djelovanjem usmjerena prema javnosti u smislu edukacije, komunikacije. Nekako nastojimo biti otvoreno mjesto gdje se svatko može naći kao doma. Ono sve što znaš o meni, to je stvarno tako malo. U dvije riječi sve bi stalo, kada pričao bi ti. Moram reći, od trenutka kada je Prirodoslovni muzej došao u Gorski kotar u naš kaštel, mi smo osjetili jedan dašak nekakvog novog zraka, nekakve nove interakcije sa zajednicom. I ja se ovim putem zahvaljam na svemu što ste učinili za nas, a isto tako i za cijelu našu Primorsko-goransku županiju u kojoj vidimo zaista vaše kvalitetne projekte i vaš rad i trud. Posjetitelji čija brojka kroz ovih 70 godina doseže do 1 milijuna, postignuti znanstveni rezultati i više nego potvrđuju izniman uspjeh ove ustanove, ali pokazuju visoke ambicije koje kustosi i djelatnici ovog muzeja svakodnevno pokazuju, čineći tako Rijeku gradom visokih prirodoslovnih i znanstvenih vrijednosti. Po mom mišljenju, danas zapravo to nije moje mišljenje, to je, prije smo spominjali gospodina Ervina Dubrovića, koji je jedanput izrekao po meni jednu genijalnu misao, da muzej mora biti kombinacija škole i cirkusa. Muzej mora biti interaktivan, atraktivan, nešto se mora micati. Putujuće izložbe također su nam značajan segment rada, pogotovo s obzirom na malu zgradu. Kao što vidite, sada se nalazimo u prostoru bivšeg skladišta Ekspert drva, gdje je postavljena najveća putujuća izložba o dinosaurima južne zemljine polutke i zaista smo zahvalni svim našim suorganizatorima i sponzorima ovdje prisutnim koji su nam omogućili da izložbu postavimo.